Nakon što je usvojen prijedlog Mostovog Mara Kristića da se dnevni red nadopuni točkom o deklaraciji protiv prolaska brze ceste preko Omble, prešlo se na vijećnička pitanja i odmah je zaiskrilo. Opskrbni centar napravljen je da bude središte naselja, a danas je tamo najveća trgovina, knjižnica, ambulanta, ljekarna, dvije vrtičke skupine, crkva i prostorije gradskog kvatara. Pa usprko svemu tome, to središte naselja još uvijek nosi ratne odžiljke od prije 30 godina. Vjerujem da su stanovnici Mokošice jako dobro zapamtili kad vi preuzmete vlast, koliko volite Mokošicu. Ja nekad se ovako pitam što vi radite na mjestu gradonačelnika. Neka bi bilo zgodnije da smo stavili Ljubičicu na vaš stol. A ponovno se aktualiziralo i pitanje savjeta mladih. Predstavnici Centra za mlade su nam iznijeli nezadovoljstvo radom savjeta za mlade. Dosta kritika je bilo na njihovu neaktivnost i rekli su da u vremenu otkad je taj savjet mladih sazvan, da nije nikakva odluka ni o čemu donesena. Gradonačelnik je odgovorio da će uputiti dopis savjetu, a napokon je odgovorio i na pitanje o Lapadskoj obali. Čini se kako postupci izvlaštenja i nisu završeni, kako je govorio na zadnjoj sjednici. Molim da nam jasno odgovorite koliko je brojčano izvlaštenja za Lapadsku obalu završeno. Što se tiče radova na Lapadskoj obali, oni bi trebali početi najdalje za 10 dana. Mi smo završili jedno izvlaštenje u potpunosti, dakle okončali ga, a na posljednoj trasi Lapadske obale smo imali žalbu, dakle napravili smo izvlaštenje, pošlo je na drugi stupanj. Dodajmo kako su vijećnici danas izglasali izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Dubrovnika i to bez rasprave.